Pozdrav svima ljudi, danas ću vam pokazati kako da postavite post na YouTube. Za post na YouTube vam treba 1000 suba i morate da sačekate 6-7 dana. Pa će vam se pojaviti ovdje zajednice, sad ovdje možete da stavite bilo šta, ime neko, Nikola, ne znam, Darko, ne znam, bilo šta. I da šaljete linkove od videa kad snimite sve. Evo sad na primjer ću staviti ovu sliku ovdje. I evo je. I to će se izbaci. Evo ga. To ću sad naravno da izbrišem. Ali za postove vam treba 1000 suba. I to je to. Nadam se da sam pomogao. Ako jesam, upite like, subscribe, ćao.